vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spretan, brzi, tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sledi nas. Brzo stižemo uz pas. Problem shvati, riješimo zajedno. Mighty Express. Nateovo omiljeno mjesto. Makse, imam vijest, veliku vijest, ono juhu vijest. Da pogodim, čuo si da su Matko i Niko postavili tračnice na spiralnom zavoju i želiš isprobati brzinu. Imaš pravo, hajde, kotače na najjače, pa da vidimo kako brzo jurim. Nadao sam se da ćeš to reći. Zum! Sljedeća stanica, spiralni zavoj. S novim zaštitnim tračnicama siguran si u zavoju, bez obzira na brzinu, Nate. Dobro je znati jer volim brzinu silnu. Idemo ih isprobati. Brzo! Brže! Juhu! Ideš! Haha, to! Vožnja po zavojama je bila baš zum! Niko i Matko će biti sretni kad čuju da su tračnice prošle na ispitu. A još važnije je da su totalno tutu! Kladim se da ti je spiralni zavoj najdraže mjesto u gradu, zar ne? Blizu si, ali ima jedno mjesto koje mi je još malo draže. Ali spiralni zavoj ima sve što voliš. Zavoje, krivine i kao što si rekao, zum! Da, istina je, ali nije mi najdraže i kladim se da ne znaš koje je. Da vidim. Sigurno postoji mjesto za brzu vožnju koje je uzbudljivije od spiralnog zavoja. Znam! Brdovita brda, jer ona su baš kao vlak smrti! Pogađaj ponovo! Tunel Šišmiša? Ajoj! Pogađaj ponovo! O, znam! Stanica Šiljasti vrh! Oho! Jej! Zum! Znao sam! Ali ni to mi nije najdraže mjesto. Što? Nije Šiljasti vrh? Nemam više ideja. Ne mogu se sjetiti više ni jednog mjesta gdje možeš brzo voziti. Nije uvijek stvar u brzini, Makse. Ma da, Nate. Ti! Najbrži vlak u gradu. Misliš da nije uvijek stvar u brzini? Dođi, pokazat ću ti najdraže mjesta u gradu. Može! Konačno! Plažna stanica? Da, što kažeš? Plažna stanica je super. Mislim, ima dvorac i veliki kokos. Mislim, stvarno velik. Ali ne razumijem zašto ti je ovo najdraže mjesto. Jer gledaš u krivom smjeru, Makse. Nate, tako je. Čuču, prekrasno. Imao si pravo. Ponekad nije važna samo silna brzina. To ja zovem moćnim mjestom.